Dva nova vrtića, vrtić Vjeverica i vrtić u Mihanaču Vidina, simbolično 1. septembra počela su sa radom u općini Novigrad Sarajevo, a upisano je 300 mališana i na taj način liste čekanja na području ove općine znatno su smanjene. U obdaništu Vjeverica upisano je 200 djece raspoređenih u 9 odgojnih grupa, a nekada potpuno zapuštena zgrada, zahvaljujući općini Novigrad kao i potpori Ministarstva obrazovanja kantona Sarajevo, postala je zasigurno jedno od najboljih i najkvalitetnijih vrtića u Sarajevu. Nalazi se u izolovanom dijelu naselja Lipašino polje sa dosta zelenila i dječjim igralištima. Dječja graja se čula i u obdaništu objekta u Mihanaču Vidina, u kojem će svoja prva znanja i poznanstva ostvariti još 100 djece. Mogu reći da je posebno jutro. Jutros, evo, 1. septembar i početak školske godine, dan je kada smo i primili 300 novih mališana u 2 nova vrtića u općini Novi Grad, to su vrtić Vjeverica i vrtić u Mihanaču Vidina. Jutro smo ih malo obišli, bilo je puno plača, smijeha. Ovdje u Mihanaču Vidina vrtiću skoro 100 djece, svi su prvi put u vrtiću, svi se adaptiraju. Malo smo razgovarali sa odgajateljicama, sa uposlenima javne ustanove Djeca Sarajeva, s nekim od roditelja. Zaista lijep, jedan od onih dana kada zaista se vidi pravi smisao ovoga našeg posla koji mi radimo, koji često bude naporan, težak, ali dođu i evo trenuci kada zaista čovjek vidi pravu svrhu svega onoga što se radi. Ja se nadam da će u budućim godinama brojne generacije koristiti ove vrtiće kako bi u njima sretno i veselo odrastalo. I jedan i drugi vrtić dati su na upotrebu javnoj ustanovi Djeca Sarajeva, čiji uposlenici izražavaju posebno zadovoljstvo i zahvalu, jer na ovaj način veliki broj porodica riješio je probleme sa nedostatkom mjesta u obrazovnim ustanovama. Danas smo baš svi iz javne ustanove Djeca Sarajeva, mislim i građani kantona Sarajeva, presretni jer smo dobili 2 nova vrtića i to na području općine Novi Grad. Ovom prilikom želim da se zahvalim načelniku općine Novi Grad, gospodinu Semiru Efendiću, koji je omogućio da vrtić Vjeverica i vrtić u Mihanaču Vidina danas ugledaju svjetlost dana, da u ove vrtiće se upiše u vrtić Vjeverica oko 200 djece, vrtić u Mihanaču Vidina 100 djece koji su razmišljeni u odgojnim grupama, što se čuje igra, pjesma, čak i plač, a i to je pozitivno i to je ovaj sastavni dio adaptacije djece, tako da roditelji su presretni, uposlenici, ja kao direktorica javne ustanove Djeca Sarajeva. Imamo dovoljan broj odgajatelja, ali uvijek, pošto je ženski kolektiv, uvijek fali, pojedine koleginice idu na trudnička bolovanja, neki su zdravstvenih razloga, kadra uvijek treba, ali uspijemo nekako da se pokrijemo i nadamo se da ćemo u budućnosti riješiti taj problem. Općina Novi Grad mnogo ulaže, ne samo u obnovu i otvaranje novih vrtića, nego i u obrazovanje i kulturu uopće. Svake godine, pa tako i ove, služba za obrazovanje, kulturu i sport ulaže značajne napore da djeca svih uzrasta imaju što bolje i kvalitetnije uslove školovanja i edukacije. Mi smo kao općina zaista posvećeni kvalitetnom obrazovanju, naročito osnovno obrazovanje naslonjeno nekako na općinu i puno je naših programa vezanih za osnovno obrazovanje. Općina smo sa najviše upisane djece, najvjerovatnije u Bosni i Hercegovini, sa oko 1300 prvačića u ovoj godini. Općina je zato obezbijedila udžbenike za sve prvačiće, dakle 1350 kompleta je pripremljeno za svaki slučaj za naše prvačiće. Pored toga, znači, osigurane su užine za svu djecu u stanju socijalne potrebe na cijelom prostoru Novog Grada. Zatim za prvačiće, pored udžbenika, imamo i ruksake sa školskim priborom. Općina osigurava i prijevoz za djecu s posebnim potrebama, a u saradnji sa ministarstvom i za svu ostalu djecu čija udaljenost škole po propisima zadovoljava uslove da bi imali osiguran prijevoz. Pored toga, dakle, općina ima više od 500.000 konvertibilnih maraka za stipendije, doduše stipendije su više za učenike srednjih škola i fakultete. Mi smo nedavno potpisali sporazume sa 13 osnovnih škola gdje su izdvojena sredstva za jedan dio tekućeg održavanja tih objekata. Zaista, evo, teško i nabrojati. Imamo prije nekoliko dana završen izbor izvođača radova za adaptaciju sportske sale u školi Mak Dizdar. Pored toga, u proceduri je nabavka za dogradnju škole Behaudin Salmanović u Briječu, gdje bi trebali biti izgrađene nove učionice kojima bi se povećao kapacitet škole. Radilo se na utopljavanju školskih objekata, a ovi 13 škola sa kojima smo potpisali sporazum o pomoći za ovu godinu imaju različite projekte od proširenja kapaciteta produženog boravka pa do zamjene radijatora, rasvjete ili dotrajalih toaleta.
Tako da brojne su novine. Važno je da je škola započela, da su djeca u učionicama. Evo ovdje u školi u Mihanaču Vidina, ovo sa početkom ove školske godine počet će se koristiti sportska dvorana. Ona je završena 16. decembra prošle godine, ali zbog mjera vezanih za koronavirus, do sad se sportska dvorana nije mogla koristiti. Danas će dakle sva djeca ove osnovne škole imati na raspolaganju ovu sportsku dvoranu. I zaista evo lijep dan u općini Novi Grad. Stavljanjem u funkciju još dva nova vrtića u Novom Gradu značajno će roditeljima olakšati svakodnevni život, a mališani su dobili prostor za ugodan boravak, igru, učenje i druženje sa svojim vršnjacima. Želimo im sreću dok koračaju putem svog odrastanja.